Svake nedjelje preko misnog slavlja u crkvi Svetog Ante u Rakovom selu skupina djece i mladih gospodina slavi pjesmom. Zbor je oformljen za vrijeme župnikovanja Frante Vukušića, a aktualni župnik Dubrave, kojoj pripada i Rakovo selo, Fražarko Maretić, zbor mladih i djece vidi kao veliko obogaćenje u duhovnom životu Rakova sela. U Rakovo selu živi oko 90 obitelji i otprilike 350 stanovnika koji su uglavnom većim dio vjernici katolici. I ovdje imamo svake nedjelje i blagdana svetu misu 9:30 sati i ljudi dosta dobro dolaze u crkvu u odnosu na broj stanovnika. A mogu reći da ovdje dolaze dosta djece i mladih, što nije slučaj recimo u Dubravi i drugim. Evo, mogu slobodno kazati da se nijedna katedrala ne bi posramila ovog dječjeg zbora. Jeste li sretni što imate ovako kvalitetan dječji zbor? Pa evo, ja bih rekao da su zato najzaslužniji brat i sestra Tome i Ana Marija Junaković, koji sviraju ove instrumente i koji uglavnom okupljaju ovu djecu i vode ih. Naravno, zahvaljujem i roditeljima koji dovedu tu djecu. Vidite, ima među njima sasvim malih, počinje se od malih nogu i vidjet ćemo dokle će to trajati, nadamo se dugo tako. Možete li kazati nešto više o ovoj crkvi? Pa ova je crkva započeta raditi građena 1934. I tada su odmah oni napravili jedno malo groblje, takozvano bratimsko groblje. U to vrijeme nije svaka obitelj imala svoju grobnicu, nego bi više obitelji imali jednu grobnicu. Međutim, nije to išlo tako lako, pa je naišao recimo za nekoliko godina Drugi svjetski rat i to je, gradnja je prestala na pola otprilike. I tek 1988. se mogla nastaviti gradnja crkve i blagoslovljena je tek 1991. Evo i za kraj, možemo li očekivati u doglednoj budućnosti jedan koncert u gradu Šibenik ovog zbora? Šteta bi bilo ovo ne predstaviti malo široj javnosti. Pa eto, možda će danas se dokazati, pa onda vi procijenite da li možda, sve je moguće. Mi bili zahvalni da to ide dalje tako. Na slavu Božju. Dječji zbor u Rakovom selu okuplja 20 djece i mladih, a kako pjevaju poslušajte u nastavku ovog priloga. Dječji zbor u Rakovom selu vode sestra i brat Ana Marija i Tomislav Junaković. Sa mladima i djecom rade zahvaljujući projektu formacije animatora preko kojeg su osposobljeni za pomoć u župnoj zajednici kroz vid rada sa najmlađima. Pa evo, krenuli smo prije nekih godinu dana kada je naš bivši župnik Frante Vukušić nas okupio i malo po malo smo dobili sve veći broj članova. Sad nas je aktivnih 22, imamo od najmlađih 6 godina do najstarijih 18 i trudimo se biti što bolji.
Kako je tebi, ti si gitarista, ti praktički ih vodiš, daješ im ritam, kako je raditi s mladima? Pa s mladima je dobro raditi, imaju volje i što je najbitnije, dobro pivaju, tako da nije problem svirati. Ovo je isto dosta velik zbor za jedno malo selo kao što je Rakovo selo. Je istina, ovo je većina ovih koji dolaze ovdje u crkvu iz cijelog sela djeca, tako da velik broj. Vi ste brat i sestra, ako mogu kazati. Evo, kako je vama djelovati u crkvi i raditi s mladima? Kako ste vi počeli raditi s mladima u crkvi? Pa ja sam prije 6 godina završila za animatora i oni su me nekako približili radu u crkvi i išla sam na to da radim baš s mladima i drago mi ako mogu pomoći na bilo koji način vodeći ovaj zbor ili preko čitača ili bilo što na trija našem fražarku. Kako je raditi s mladima? Ma predivno raditi s mladima, s njima je najljepše raditi. Oni su djeca, iskreni su, otvoreni, uvijek veseli, nasmijani, tako da je to najljepši posao na svijetu. Evo, kakvi su planovi za budućnost ovog zbora? Pa evo, nemamo neke prevelike planove, ali nadam se da će biti uspješno i da ćemo nastaviti dalje dolaziti nakon svih obreda, krizma i to, da će nastaviti dolaziti u crkvu, da će nas pivati. Možda biste trebali jednim koncertom u gradu Šibeniku predstaviti široj javnosti. Ko zna, uskoro možda i bude i to. Djeca i mladi rado sudjeluju u životu župne zajednice. Pjesma, kako ističu, približuje ih Gospodinu. Pa, kao prvo, svi se tu družimo i veselo nam je. Ima nas i mladih i starih. I nekako s ljubavlju to radim i zato mi je možda najdraže dolaziti tu. A i uz to približavam se Bogu i osjećam se nekako ispunjenije i ljepše. I aktivni ste u župnoj zajednici, vi svi skupa? Jesmo. Ima li Frame u župi? Pa trenutno smo u nekakvom osnivanju. Ima nas oko 20 članova i vrlo dobro napredujemo. Želim vam mnogo uspjeha i da se Frama istinski oformi ovdje u ovoj župi. Hvala i ja bih se željela zahvaliti našoj voditeljici i voditelju zbora Ani Mariji Tomislavu i našem najžupniku Fražarku. U koji razred ideš? 5. I kako ti je pivat? Koliko pivaš u ovom zboru već? Pa, puno. Koliko? Pivaš li godinu dana? Da. I kako ti je pjevat ovdje u zboru? Dobro. A zbog čega? Zato što se veselim. Ima puno djece? Da. Koja ti je pisma najdraža? Ono neće drži svijet. Jel? A hoćeš još dugo pivati u ovom zboru? Da. I možeš li nam kazati, ti redovito dolaziš u ovu crkvu ovdje u Rakovom selu? Da. I kako ti u ovoj crkvi? Dobro. Kakav je župnik? Dobar. Thank you.
Ovim putem htjeli bi se zahvaliti našim najboljim svećenicima, to je naš Frante Vukušić, naš bivši koji nas je osnovao i naš sadašnji svećenik fra Žarko Maretić koji nam je puna podrška u svemu što radimo i veoma smo im zahvalni i to mogu pokazati ovi naši mali zboraši. Može jedan pljesak.